Ovisno o izgledu koji želimo postići, očice možemo dodati na više načina. Ja sam Adriana i pokazat ću vam kako dodati očicu između dvije očice. U uputama na engleskom jeziku za ovaj način dodavanja očica pisat će make one ili izradi jednu. Svojim polaznicama najčešće objašnjavam ovaj način dodavanja očica kao dodavanje iz pazuha. A u stvari se radi o izradi očice iz jedne niti koja je između dviju očica ispletenih u prethodnom redu. To je jedan od jednostavnijih i manje vidljivih načina da se doda očica u sredini reda. Mjesto na kojem želimo dodati očicu možete označiti markerom, tako da uvijek dodajete na istom mjestu, osim ako ne želite dodavanja na istom mjestu, nego iz nekog razloga želite da budu razbacana. Ja ću na ovom glatkom pletivu od 16 očica dodati očicu nakon pete s početka reda i prije pete očice prije kraja reda. Ovdje ću si označiti očicu nakon koje dodajem, odnosno, isto tako ću si označiti očicu prije koje ću dodati. U uputi bi to pisalo, stavite ta dva markera i kod prvog markera očicu dodajte nakon markera, a kod drugog markera očicu dodajte prije markera. Sada pletemo očice do ove koju smo markirali. I nakon prve očice koju smo označili markerom, dodajemo prvu očicu između dviju. Dakle, pletemo očicu iz ove niti koja je poveznica dviju očica pletenih u prethodnom redu. To je ova tu nit koju ja zovem pazuh. Lijevom iglom ću tu nit podići od ostraga prema naprijed na lijevu iglu. I sada je ona otvorena i nekako nas zove da je probodemo s desna na lijevo. Međutim, mi ćemo je namjerno probosti s lijeva na desno. Malo pridržite srednjim prstom lijeve ruke pritisnutu očicu uz lijevu iglu da imate naprijed dovoljno niti za probosti desnom iglom i ispletemo je pravo. Sada smo ovu nit koju smo izvukli između dviju očica ukrižali. Ove su se niti ukrižale i na taj način ćemo spriječiti da nam na mjestu gdje smo dodali ovu očicu nastane rupica. Sada ćemo to još jednom napraviti prije idućeg markera. Pletemo pravo do idućeg markera i dodajemo na isti način. Dakle, ovu nit koja spaja dvije očice, a možda ju je najlakše primijetiti tako da kada razmaknemo desnu i lijevu iglu, to je ova najgornja ljestvica koja nam se proširila, nju probadamo lijevom iglom od ostraga prema naprijed. I sada, bez obzira što je ona otvorena, malo ćemo si pridržati nit srednjim prstom lijeve ruke i sa lijeva na desno isplesti pravu očicu da dobijemo ispod ovu nit ovako ufrkanu. I pletemo do kraja reda. Ovako, ponavljanje već prema uputi projekta kojeg radite, ponavljate na mjestima kako je to predviđeno uputom. Evo, ja sam nakon ovog dodavanja isplela još dva reda, ali sam ostavila markere na očicama prije koje, odnosno nakon koje smo dodavali očicu, da svratim pažnju na mjesto dodavanja koje se skoro i ne primjećuje. Samo se primjećuje da su se ove dvije očice razmaknule i da se tu pojavljuje jedna nova. Isto tako i ovdje ove dvije očice su razmaknute i ovdje se pojavila jedna nova očica i moje pletivo sada ima 18 očica jer sam
dvije dodala. Ovo dodavanje najčešće koristim kod izrade rukavica, ali i na drugim mjestima gdje želim proširiti pletivo na manje vidljiv način u sredini reda. Pratite i dalje moj kanal, pretplatite se ako već niste, lajkajte, šerajte, pletite i uživajte!